U povijesnom i pomorskom muzeju Istre na Pulskom kaštelu predstavljena je treća knjiga iz edicije Umjetničko blago Istarske crkve autora Ivana Matejčića, Nine Maraković i Željka Bistrovića, slikarstvo od 4. do 5. stoljeća. Nakon premijernog predstavljanja u Poreču krajem svibnja, ovo u Puli bilo je drugo predstavljanje spomenute knjige, koja, kako se moglo čuti, spada u dosad najzahtjevniji izdavački pothvat. Knjiga je napisana dvojezično, na hrvatskom i talijanskom jeziku. Ima 390 stranica te 400 fotografija, a obrađuje 110 lokaliteta, odnosno crkava u Istri, u kojima je prisutno zidno slikarstvo. To ima nekih lokaliteta zbog kojih se ne trebamo stiditi nigdje u svijetu. Znači, to je jedna u nekim trenucima iznimna kvaliteta zidnog slikarstva, a u mnogim stvarima ikonografski unikumi koji nas isto povezuju sa vrlo, vrlo dalekim krajevima Europe. Svoj osvrt na njenu vrijednost i nastajanje dao je glavni urednik cijele edicije Umjetničko blago Istarske crkve, veliki autoritet povijesti umjetnosti u Istri, profesor Ivan Matejčić, podsjetivši kako je knjiga pisana 3,5 godine. Mi imamo to plemenitaštvo naše kulture Istre i pred time imamo nekakvu obavezu. Mala obavezičica je ispunjena s ovom knjigom. Neke obavezičice su ispunjene, su nađene nove freske, neke su restaurirane, ali puno, toliko, koliko toga smo mi još ostali dužni. Eto, sa tim dugom vam se zahvaljujem što ste došli i imali strpljenja poslušati ove naše priče. Kako je istaknuo na predstavljanju knjigu, krasi i to što je napisana na razumljiv način, a opet je i znanstvena. Cilj nam je dokumentirati i znanstveno, stručno obraditi i prezentirati cijelu našu cijelu istarsku baštinu. Kroz ove knjige je to naravno prošireno na jedan znanstveni pristup i fokusirali smo se na sakralnu kulturnu baštinu Istre. Do sada je u ovoj seriji monumentalnih monografija objavljen volumen Kiparstvo 1 i volumen Kiparstvo 2, a od 2019. godine uređivanje monografije i njezinu distribuciju preuzima Povijesni i pomorski muzej Istre u Puli.